Adriatic Challenge pokal Osječko-baranjske županije trodnevno je natjecanje u preponskom jahanju koje se uz pokal grada Osijeka i završnicu Croatia Kupa održava jednom godišnje, a ta dva natjecanja najveća su konjičkog sporta u Osijeku. S obzirom da imamo novi termin, imamo dosta dobar odaziv jahača, ali tako imamo jahače iz Mađarske, iz Srbije i iz Hrvatske. Dakle, nekakva 52 natjecateljska para su došla do danas ovdje, ali tako. Ono što se skače se u Hrvatskoj, što je sad u ovom trenutku najveća visina, dakle to je nekakva seniorska, dakle 130-135. U jesen ćemo dići malo ljestvicu još više, pa će biti malo ozbiljnije i očekujemo veći broj stranih jahača. Iako je manji broj jahača nego što on bude u jesen na pokalu grada Osijeka, opet su došli vrhunski natjecatelji poput Srđana Grmaškovskog, bivšeg člana Osijeka, a sada kluba iz Novog Sada, te Andrije Hrgovića, višestrukog osvajača pokala Osijeka, a i hrvatskog reprezentativca. Vrlo rado se svaki put odazovemo pozivu i vraćamo se ovdje na turnir u Osijek, bilo da je to prolećni ili jesenji turnir koji je tradicionalni kao njihov pokal grada Osijeka. Ja lično sam više puta osvajao taj pokal. Jako dobra atmosfera, idealni uslovi za turnir, za skakanje, prelep ovaj teren i parkur. U Osijek uvijek vrlo rado dolazim jer tu me vežu jake uspomene i prijateljstva sa puno ljudi. Nažalost, prije nekog dana se napustio prijatelj Duško Gagec, prije toga Jukić i tu imam njegov memorijal, što rado dolazim jer su to moji prijatelji. Ja bih voljela da se poboljšam i da nekad odem na ta veća takmičenja, ali za sad mi je cilj samo da jašam što bolje i da postignem te neke rezultate u tim manjim utakmicama što trenutno skačem, pa ćemo polako da... I doći ćete u Osijek opet možda na ovaj pokal grada Osijeka u jesen? Ja se nadam da hoćemo, pošto nam je baš lepo ovdje. Preponsko jahanje iznimno je skup sport, najviše koštaju sama grla i stoga Hrvatska još nema uvjete za nastup na najvećim natjecanjima poput olimpijskih igara. Meni kao jahaču jako teško jer puno košta sve to, odlazi na turnire, puno te košta konj. Inače, da bi ga imao za olimpijadu, to su konji vrijedni, to se radi o ciframa jako velikim, tako da meni je jako teško i onda mi radimo sa mladim konjima i s te mlade konje treniramo da bi doveli ih do te norme da bi možda mogli. A u tom stvari kad dođeš do te norme prodaš konja. Organizatore je ipak i poslužilo vrijeme, izostala je kiša u subotu, a sutra se očekuju najbolje utakmice za pokal Osječko-baranjske županije i to one od visine 1,35. Gledatelji će sigurno uživati u izvedbama natjecatelja ovog preljepog sporta, a to će biti samo nastavak tradicije i uvod za sljedeću jesen kada će konjički klub Osijek organizirati još veće natjecanje preponaša.